Hajmo još malo bliže prema Zemlji. Dobro, spiralna galaksija, to je očito iz slike, i slična je našoj i Andromedi, jel? Što nas dovodi do Andromede, koja je M31, koja je zapravo galaksija koja je vidljiva i golim okom ponekad. Zar je za vedre noći? Možete ju vidjeti ako znate gdje tražiti. Ona ima možda nekih bilijun zvijezda i nekih 2,5 milijuna svjetlosnih godina je daleko od nas. Osim toga, na ovoj slici možete vidjeti zaboravio sam taj detalj. Sudarit će se s Mliječnom stazom, to je ova galaksija u kojoj se mi nalazimo. Tako izgleda da se giba. Jel? Ali nije bed zato što će to napraviti za nekih 5 do 6 milijardi godina. Tako da mene to stvarno ne tangira previše. Ali hoće. Ovdje na toj slici vidite isto tako druge dvije galaksice. Ova koja je dužine 5400 svjetlosnih godina, a ova druga koja ima promjer samo, ključna riječ, samo 8000 svjetlosnih godina. Znači, oko nas su ogromni broje svugdje. I došli smo na kraju krajeva u naš home sweet home, jel tako? Oba dvije se gibaju. Tako je. Znači, naša galaksija, ova galaksija, još neki 3-4 galaksice nalaze u tom nekakvom klasteru galaksija koji je bio kao sličan onome što smo malo prije gledali. I oni sad tako muvaju okolo, jel? Nije neuobičajeno, a mislim takvi sudari se non stop zapravo dešavaju, to je sasvim normalno i vrlo vjerojatno je čak da prolaskom jedne galaksije kroz drugu galaksiju se apsolutno ništa, nikakvih kontakata između određenih planeta i sunaca neće biti, zato što su opet ti razmaci između njih dovoljno veliki, pa onda samo nešto prošiša. Jo? Rasturit će se zbog gravitacije, ali zbog samog sudara kao takvog neće. Najvjerovatnije. Mislim, ne znam, ne mogu dočekati to da vidim. Ovo je Mliječna staza. Naravno, to je galaksija koju mi vidimo malkice drugačije od svih drugih galaksija. Zašto? Zato što se mi nalazimo u njoj. Znači, ovo je pogled from within. Znači, pogled iznutra naše Mliječne staze. Jedna dobra fotka, naravno, sa dugačkom ekspozicijom i to je home sweet home, naš mali kvart. Tu mi živimo. To je naše lokalno susjedstvo. Stvarno, kvart. Ima hrpetina, naravno, slikica te naše galaksijice. Ona je spiralna. To su znanstvenici uspjeli zaključiti, gledajući iznutra. Procjenjuje se da ima nekih 80 do 100 tisuća svjetlosnih godina u promjeru. Znači, dosta nam je velik kvart, u svakom slučaju. Ovdje možete isto tako uočiti ove dvije svjetle točkice koje sam jučer pokazao. Jedna je Jupiter, koja zapravo izgleda kao sunce, odnosno zvijezda, a druga je zvijezda zapravo. Jel? Znači, Jupiter je planet, a Antares je zapravo zvijezda. Ovaj Antares zapamtite. Njega se može golim okom vidjeti. A vidjet ćete kasnije zašto. Njega zapamtite, pa ćemo se možda malo vratiti u diskusiji dalje. Procjenjuje se da ima nekih 200 do 400 milijardi zvijezda ta naša Mliječna staza. Prilično impozantan broj. I sada vas vodim na kratki film. Znači, o čemu se radi? Čovjek koji je... Bili su na nekakvom, ti astrofizičari, astronomi i ekipa su bili na nekakvom star partiju u Teksasu. I frajer je snimao sa fotićem, sa dugačkom ekspozicijom, nekoliko tih fotki je spojio u filmić. I ovdje možete zapravo vidjeti kako ta naša Mliječna staza, zapravo film je kratak,
50 sekundi traje, se pojavljuje, znači ovo je snimka od sumraka do zore. Ovoga, jel vidite mliječnu stazu? Hm? Ko je vidi? Niko je ne vidi jer nije još došla, jel? Ovoga, ali evo je, znači sad ovo dolazi. Tako je, znači ovo je taj onaj ravni dio gdje smo mi, jel? I to je taj naš Milky Way, jel? Obično se golim okom to vidi kao jedna bijela izmaglica, onako kao nekakav oblak. Zapravo morate znati što gledati. I sada dolazi zora i više ne valja slika. Pardon. Manjih tehničkih problema, ovo nije strašno. Što nas zapravo može dovesti, nekako logično, do našeg sunca, našeg zvijezde, našeg izvora života. Jel? Zvijezda, koju se popularno zove sunce, je otprilike 5 milijardi godina stara. Znači, to je 5 puta 10 na 9. I ona je prilično velika. Toliko je velika da je vidite. Jel se slažete da je velika? Vjerujem da je teža od Zemlje. Mi nismo ništa drugo nego jedan dio sunčevog sustava i to konkretno treći kamenčić od sunca. To je ovo tu malasko. To je naš planet Zemlja, to je tamo gdje mi živimo. I sad smo došli na planet Zemlju. Lagano dolazimo do kraja predavanja. Stara je 4 do 6 milijardi godina i broj stanovnika se približava 6 milijardi. Premašuje? Ok. Prema 7 je već. Hvala puno. Intenzivno se to mijenja. Ovoga. I sada vam hoću pustiti jedan filmić. Sad taj filmić će trajati nekih 9 minuta. Stvar je u tome što sam ja do sada cijelo vrijeme funkcionirao sa velikim brojevima u stilu da su naše potencije, ono 10 na neki broj, zapravo bilo je ono u plus smjeru, 10 na 15. Ali na isti takav način vi zapravo možete otići u minus smjer. Znači ne morate odlaziti negdje daleko, nego možete otići negdje malo, kratko. I ako stavimo taj predznak minus, idemo u dubinu, a ne u širinu. U svakom slučaju, ovo mi je bilo glupo prevoditi, ali there's no planet like home. Zato jako cijenite gdje ste, šta ste, šta radite i pazite da ne hodate malo ispod zvijezda. Hvala.